Pozdrav dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan tutorial. Evo danas ću vam pokazati kako napraviti hotspot na vašem računalu ili na laptopu. Mnogo puta ste htjeli podijeliti, primjerice da ste se spojili na wireless mrežu na koju uređaj u drugoj sobi ne može dohvatiti vašu wireless mrežu i vi sada želite podijeliti preko laptopa tu wireless mrežu na koju ste spojeni laptopom, ili da ste spojeni sa LAN kablom na neku mrežu pa da želite tu mrežu podijeliti preko vašeg kompjutera dalje. Niste to mogli jer ne postoji način, to jest postoji, ali ovo jedan je jednostavniji. Jednostavno treba preuzeti program koji je besplatan, Connectify se zove. Evo ja ću vam pokazati u ovom primjeru kako ću podijeliti internet sa moga računala. Ne mogu, dijelim ga putem, znači dijelite internet putem wireless kartice, isto kao što i primate internet morate podijeliti preko wireless kartice. Budući da laptop ima integriranu wireless karticu, nemate problema, ali računalo nema integriranu wireless karticu, ali srećom imam USB wireless adapter kojeg će uključiti moje računalo, te ću preko tog USB wireless adaptera dijeliti internet. A evo sada ću vam pokazati kako se zove software kojeg trebamo preuzeti, Connectify. Preuzimamo ga sa njihove službene stranice, besplatan, imate i pro verziju i to koje možete skidati legalno i neilegalno, u to se ja ne miješam. Zatim stisnite na download, nakon instalacije morat ćete resetirati vaše računalo, te kad ga resetirate automatski će se pokrenuti Connectify, jer je tako u postavkama zadano, ali evo ja, pošto sam ugašen, ja ću ga upaliti. Program je jako jednostavan, imate 2-3 gumba i to je to. Evo kao što vidite, ovo je program. Tu odredite ime vaše mreže koju ćete dijeliti, tu šifru i tu internet koji želite podijeliti. Budući da imam samo LAN kabel kao što vidite, a nemam wireless, moram odabrati LAN, ili mogu to staviti na automatic pa da se on automatski odabere internet za dijeljenje. Evo kao što vidite, znači nema Wi-Fi uređaja preko kojeg će on dijeliti internet, ali evo ja ću sada uključiti u moj USB port moju wireless karticu. Uključio sam, evo sada ću stisnuti refresh dok je učitalo. Evo kao što vidite, uključeno je, pronašao je wireless karticu i sad jednostavno samo trebate kliknuti start hotspot. Tu ćete vidjeti sve klijente povezane na vaše hotspote i slično. Na vaš hotspot, pardon, i evo, to bi bilo to, vrlo jednostavno, probajte, javite. Kao što vidite, imam pro verziju, možete i vi lako nabaviti, ali da to ne smijem o tome pričati, to je zabranjeno. Tako da evo, to bi bio način. Hvala lijepo što ste gledali i doviđenja, pretplatite se na moj kanal i gledajte ostale video zapise. Lijep pozdrav.